ovdje su rupetine ogromne. Vidiš? Preogromne. Možda kao ovdje, ali... Pa dobro, nema veze. Nije loš, moglo bi ovdje po sredini, ali jebeno za povratak. Možda ima neki spust. Možda ima neki spust tu. Tako je put samo do tamo. Ali ima dole put. Recimo, ti ne bude ili tamo? Istražujemo, vidjet ćemo, ne znam. Tamo? Da. Ovaj motor sve sam ide. Ovo je moj neće, hoće me baci, evo te, mora se borim. Naravno, odakle kad? Pre jedno 500 metara. Što je ovdje mjesto do jaja.